Hvaljen Isus i Marija. U vijeke vijekova, amen. Ime Oca i Sina, Duha Svetoga, amen. Jel imate našu KC Plus karticu? Imam. Evo, izvolite. Hvala. Ovaj tjedan imamo akciju, ako ste se griješili bludno, požuda ide bez pokore. Izvolite. Super. Hvala. Kad ste zadnji put bili na ispovjedi? Prije 2 dana. To vam je 50 kuna. Sad nije bilo 20 po danu. Kamate, sine, kamate. Jeste li još nešto sagriješili? A poželio sam ženu bližnjega svoga. Bližnjeg svog. Je li žena imala više od jednog prstena? Je. 20 kuna. Je li imala kratku suknju? Pa ono, do koljena, mislim. Do koljena vam je 150 kuna. Pa dobro, nije baš ono, možda do gležnja, prije koljeno, gležnja, nekako mi se to činilo do gležnja. Dobro, onda 60 kuna. Jesi gledao ružne slike? Pošto je to? 14,59 je vrući kaj. Ne, mislim pošto su grijesi. Aha, grijesi su ti 35 kuna slike, 45 kuna gej slike, 65 kuna film i 100 kuna filmovi s fetišima ili zlatnim tušem. Gledao sam samo slike. Samo slike? Da. Koliko slika? Pa jednu. Nisam imao više novaca. Dobro. Jesu ti kumovi dali dar ovaj tjedan crkvi? Jesu. Jesu ti roditelji dali dar ovaj tjedan crkvi? Da, naravno. Jesu ti brat, sestra, tetak, ujna, mali preko puta, susjedi i ovi što se radiš njima na poslu bili ovaj tjedan u crkvi? Naravno, svi smo bili u crkvi. Jesi li upravo dao lažno svjedočanstvo? Pa nisam čovjek, ne. Bili su svaki dan u crkvi. 100 kuna. Pa dobro, zašto sad to? Zato jer si čelav. Pa prirodno sam čelav, čovječe, genetika, deda mi je bio čelav. Da, sad ste svi prirodno. Ti onaj mali s leukemijom, 100 kuna i dobro si prošao. Ne. Jel piješ, pušiš? Ne, ni alkohol, ni cigarete, ništa, ni slatko, ni slano. Pretjerano suzdržavanje ti je 30 kuna. Pa dobro, možda gricnem tu i tamo malo slatkog. Dijete moje, ne postoji pretjerano suzdržavanje. Slatko navečer ti je 30 kuna. Imaš još nešto? A ono, zadnji put poslujem s vama, sljedeći put idem kod konkurencije. Dobro, sretan put onda. Čisto da znaš, Pravoslavna crkva ima jednu poslovnicu u cijelom gradu. Mi imamo brze ispovjedaonice za one s manje od 5 grijeha. Tamo te niko ne pozdravi kad uđeš. Tako sretan put. Može oni jesu povoljniji, ali ono, kod nas je bolje prošlo u svakom slučaju. I to ti je 50 kuna. Ili imaš još nešto? Ništa, hvala. Koliko si dao za Milter ove nedjelje? 100 kuna. Samo 100 kuna? Pa, 100 kuna. Nisam imao više. To ti je 25 kuna. Koliko si dao za papin dolazak? Pa isto 100 kuna. Mislio sam ono, čovjek ima dovoljno, zašto sad ja moram davati više? Mislio si. Ti si mislio. Mislim, zbog toga je čovjek i ostao samo 2 dana jer smo jedva 42 milijuna kuna skupili. Zato je jedva natankovao privatni avioni, vozio se u papamobilu i sve ostalo što je imao. Jer si ti mislio. Pa dobro, evo, nemojte, molim vas, neću više misliti. U kojoj poslovnici imate otvoren račun? U župi Svetog Perija. Možete to uplatiti tamo ili ovdje uz 10% naknade. Čisto usput, koliko ste zaradili prošle godine? Pa 30.000 kuna. Zašto? Ne, čisto gledam samo koliko je desetina od toga. Kajem se od svega srca što uvrijedih Boga i mrzim sve svoje grijehe i obećajem da ih više neću priznati, počiniti. Gospodin ti je otkupio sve tvoje dugove, pokoru uplati u najkraćem mogućem roku, da ti ne šaljem anđele doma i ne zaboravi da od ponoći cijene Svete Vodice idu 20 lipa gore. Ok, hvala. Hoću sad dobiti hostiju, odnosno ovo tijelo Kristovo? Ne, dobit ćeš ovo, javi se časno u računovodstvo, idi u miru Božjem. Može sljedeći. Hvaljen Isus i Marija. Na vijeki vijekova, amen. Mogu ja ovdje platiti račun za struju? Može, naravno. Evo, izvolite. Pozivno broj imate? Da, pišem. Odlično.